Pozdrav svima i dobrodošli u današnji video. Danas ću vam predstaviti 10 najčudnijih zakona na svijetu. Uživajte! 10. Samo kvalificirani električar ima dozvolu da promijeni sijalicu u Viktoriji, Australija. Druga najnaseljenija država Australije ima zakon koji kaže da samo kvalificirani električar smije promijeniti sijalicu. Ako ne poštujete ovaj zakon, možete dobiti kaznu od 10 australijskih dolara. 9. Milan zahtijeva da građani budu nasmijani svo vrijeme ili će se suočiti sa kaznom. Smijati se ne morate samo tijekom sahrana i posjeta bolnici. Oni koji ne poštuju ovaj zakon mogu se suočiti sa teškom kaznom. 8. U Floridi ilegalno je pustiti vjetar u javnosti nakon 18 sati četvrtkom. 17 sati 59 minuta je totalno u redu. 7. U Engleskoj ilegalno je umrijeti u domu parlamenta. Ovaj zakon je dobio najviše glasova za najluđi zakon u Velikoj Britaniji 2007. godine. 6. U Oklahomi zabranjeno je držati magarca koji spava u vašoj kadi nakon 7 sati navečer. Dobro je ako je vaš magarac budan i odvojio malo vremena za relaksaciju. Ne tako dobro ako je zaspao u moru mjehurića. 5. U Kanadi, po zakonu, jedna od svakih 5 pjesama na radiju mora biti izvedena od kanadskog pjevača. Ovo je odlično sa fanove Justina Biebera. 4. Zabranjeno je biti debel u Japanu. Velika ironija jeste da je Japan upravo uveo sumo borbu. 3. Pustiti vodu u Švicarskoj nakon 22 sata je ilegalno. 2. U Čikagu je zabranjeno jesti hranu na mjestu koje gori. Bez obzira koliko je pizza dobra, ako se restoran zapali, ne možete nastaviti sa svojim jelom. 1. Zabranjeno je nestati bez goriva na njemačkom autobahnu, kao i hodanje pored njega. Kazna za nepoštivanje ovoga zakona je 80 eura. To bi bilo to za ovaj video. U prozorčiću lijevo možete kliknuti na moj prijašnji video, 10 zanimljivosti. U prozorčiću desno možete posjetiti kanal mog prijatelja Eki. Hvala vam na gledanju i vidimo se sljedećeg puta. Do tada lijep pozdrav. Ćao.